jedinstven sportski centar u Hrvatskoj, apsolutno po svemu, onaj u Lučkom, posljednjih je dana bio poprište otvorenog prvenstva Hrvatske u badmintonu, sportu koji postaje sve popularniji kod mladih. Istina, u ovo vrijeme ima i financijski izdašnijih turnira po svijetu, no ovaj naš nudi nešto drugo, nešto posebno. Osim samih terena i mjesta održavanja koje je na najvišim svjetskim standardima, na njemu nastupaju oni za koje će se tek čuti, sportaši koji će svjetsku ljestvicu tek krojiti. Osim brojnih stranih badmintonaša, na natjecanju smo primijetili zanimljive nastupe naših predstavnika. Njima je ovo odlična škola da uvjetima s kojima se u domaćim okvirima teško mogu susresti, steknu iskustvo, znanje i predispozicije za napade na jače prestižne turnire diljem svijeta. Jedno je sigurno, otvoreno prvenstvo Hrvatske u badmintonu sjajna je stvar koja se dogodila za hrvatski šport uopće. Dobili smo uvid u nešto novo, spoznali da i u ovom sportu imamo talente, da imamo budućnost, ali i još jedan reprezentativan centar dvoranu spremnu za još puno veće sportske događaje. Portal sportnedjeljom.hr. Saznajte na vrijeme sve uz vaš sportski džoker sportnedjeljom.hr.